U ovom videu prikazat ćemo modeliranje promjene presjeka stupa. U tu svrhu presjeku ćemo dodijeliti varijablu r, koja će predstavljati promjenu radijusa. Zatim je važno u parametarskoj definiciji presjeka pridružiti tu varijablu. Po defaultu se vrijednost vrati na nulu, pa ju vratimo na željenu. No za promjenjivi dio stupa ćemo izraditi tablicu gdje ćemo za određene visine stupa definirati radijuse kao i zakon promjene između njih. Provedemo rekalkulaciju te otvorimo karticu Variation za stup 1. U dobivenoj tablici vidimo vrijednosti radijusa za određene visine, a sljedeći korak je drag and drop malo prije definirane tablice s promjenama. Isti postupak primjenjujemo i za druga dva stupa. Na posljedku provedemo rekalkulaciju 3D modela.